Sukladno napucima nacionalnog stožera kao i onog županijskog, grad Dubrovnik aktivirao je svoje operativne snage civilne zaštite. Te snage broje 200 pripadnika, a mobilizirat će se segmentirano po Kotarevima. Osim gradskog stožera, gradonačelnik Mato Franković održao je i sastanak s direktorima pojedinih gradskih tvrtki, među kojima su i Čistoća i Sanitat, koji su mobilizirani s nacionalne razine. Postoje službe i postoje djelatnosti koji u ovom trenutku moraju odgovoriti na ovaj izazov, ali postoje oni ljudi koji ne moraju. Dakle, ostanite kod kuće, ako ne morate, izlazite vanka, ako u ovom trenutku nemate radnu obvezu, bolje je ostati kod kuće. Djelatnici sanitata angažirani su bili i u zračnoj luci. Je li istina da do prije dva tjedna nitko nije htio čistiti avione osim djelatnika sanitata i što je s njim? Pa ne znam je li to istina. Dakle, tvrtka Sanitat je sukladno odredbama nacionalnog stožera određena je radna obveza Sanitat i Čistoći koji uredno izvršavaju i nastavljamo dalje s programom rada onako kako to i moramo raditi. Okay. Sve mjere koje su bile potrebne provesti se prilikom zaštite onih koji su provodili određene tretmane su napravljeni, tako da mislimo da je tu sve u redu. Na novinarski upit gradonačelnik se osvrnuo i na stanje u Dubrovačkoj bolnici. Potvrdio je kako će sufinancirati respiratore te kako ih 5 uskoro stiže. Cijeli građevinski sektor operativa je spremna priskočiti ukoliko dođe do interventne potrebe za uređenjem 600 kata opće bolnice Dubrovnik. Nadamo se da toga neće doći, ali ako dođe, nama ne treba u poljske bolnice. Mi imamo dovoljno prostora da je uspostavimo unutar same svoje institucije. Gradonačelnik je mogućnost uređenja 600 kata opće bolnice već prije najavio, no mogli su se čuti komentari kako je prenaglio te kako će za to uređenje trebati mjeseci. Pa ako se u Kini može riješiti i izgraditi nova bolnica u dva tjedna, valjda mi možemo... Znamo da nismo u Kini, gradonačelniče, pa vidimo kako napreduje. Gola zida napraviti onda kad potrebno. Dakle, mi znamo da ne možemo u tim trenucima postići onaj standard koji treba, ali isto znamo da građevinska operativa može iznijeti ono što treba. Dodajmo i kako je s gradonačelnikom pred medije stao čelnik gradskog stožera civilne zaštite Stjepko Kriljanović, koji je podsjetio i kako veliku ulogu imaju i vatrogasci koji uzorke za testiranje prevoze od Dubrovnika do Zagreba. U našoj županiji zato su trenutno zadužene 3 postrojbe.